Danas osjećam promjenu. Ne onu vidljivu, ne onu koju mogu imenovati, ali između onoga što sam ostavio i onoga što tek dolazi, rađa se osjećaj promjene. Ispod misli i navika osluškujem neku novu harmoniju, kao da ovaj dan nosi drugačiju lahkoću. Ne onu koja dolazi izvana, već onu koja se rađa iznutra. I možda tek sada shvatam da post ne znači samo ostavljanje, već i put ka onome što je uvijek čekalo u tišini. Navikao sam razmišljati o onome što odlazi. Navikao sam mjeriti ono čega se odričem. Ali šta ako post nije samo čin ostavljanja? Šta ako je to prilika da vidim koliko mi je malo zaista potrebno? Možda nisam uskraćen, možda tek sada postajem svjestan da me ponekad ne oblikuje ono što izostaje, već praznina koja otkriva koliko je malo zaista potrebno. Uzvišena riječ kaže: i može biti da nešto ne volite, a ono je dobro za vas. Pitam se, šta ako mi ništa nije nedostajalo, osim sposobnosti da budem prisutan u onome što već imam? Mislim da promjena nije u onome što je nestalo, već u načinu na koji doživljavam ono što ostaje. Ono što sam ostavio nije samo hrana, već i težina nepotrebnih misli. Danas ne osjećam da nešto gubim, spoznajem da nije uvijek potrebno posegnuti za nečim. Misao postaje lakša, mirniji, prisustvo u trenutku kao da on sam nosi dovoljno. Ramazan me ne poziva da samo ostavljam. On mi pokazuje bogatstvo onoga što ostaje. Evo, i ovaj dan Ramazana odlazi i ostavljam ga sa sjećanjem da odricanje nije samo gubitak, jer možda ono što nestaje ostavlja prostor za nešto vrijednije. Možda post nije odricanje od onoga što mi treba, već otkrivanje onoga što mi nikada nije ni nedostajalo.